6. januara 2002. godine, u jednom zagrebačkom stanu, pronađeno je tijelo 35-godišnje žene, čija je smrt do danas ostala tajna. Na kraju ću ti pokazati kako su istražitelji pokušali rasvijetliti ovu misteriju, ali prije toga, moram vas upoznati s detaljima ovog slučaja. Ja sam vaš voditelj kroz najmračnije kriminalne slučajeve u okviru Traga tame. Slučaj je počeo kada su komšije izjavile da nisu viđale ženu danima, što je naveo lokalnu policiju da upade u stan i otkrije tijelo. Žena je bila poznata kao mirna i nenametljiva, pa je njena smrt šokirala sve koji su je poznavali. Tokom istrage, pronađeni su tragovi nasilja, što je sugerisalo da je žrtva možda bila žrtva ubistva. Prvo pitanje koje se nametnulo istražiteljima bilo je, Keo bi mogao izvršiti tako zločin. Bilo je nekoliko osumnjičenih, ali nitko od njih nije imao jasan motiv za ubistvo. Žena nije imala poznatih neprijatelja, a njeni rođaci i prijatelji su izjavili da nije imala nikakvih problema. Istražitelji su morali da dublje istraže njenu prošlost i osobne odnose. Jedan od ključnih dokaza bio je računar žene, koji je otkrio neke zanimljive informacije. Na njemu su pronađeni poruke i e-mailovi koji su sugerisali da je žena imala neke tajne veze. Međutim, kako dalje istraga nije otkrila sufacijentne dokaze da bi se potvrdilo da je jedan od ovih kontakata bio umiješan u njenu smrt. Kao dijelom istraze, istražitelji su morali da analiziraju psihološki profil žene. Bila je poznata kao osoba koja je voljela da drži svoje misli i osjećaje za sebe, pa je bilo teško pronaći nekoga koji ju je dobro poznavao. Ipak, neki prijatelji su izjavili da je žena u posljednje vrijeme izgledala uzbuđeno i da je pričala o nekim velikim promjenama u svom životu. Tokom dalje istrage, istražitelji su ustanovili da je žena imala neka financijska pitanja. Imala je velike dugove i nije imala dovoljno novca za plaćanje stanarine. Ovo je moglo biti jedan od motiva za njeno ubistvo, ali nitko nije mogao potvrditi da li je to bio razlog. Na kraju, istraga nije dala definitivnog rezultata. Iako su istražitelji uložili sve napore, tajna smrti ove žene u Zagrebu ostala je neriješena. Na kraju ću ti pokazati kako ova neriješena misterija i dalje potresaju žrtvinu porodicu i prijatelje, te koji su zaključci mogli biti izvučeni iz ove tragedije. Dakle, u ovoj priči, istražitelji su bili suočeni s velikim brojem pitanja bez odgovora. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati Trag tame i uključi zvonče.